pobednica zadruge šest, Aleksandra Nikolić, uskoro će se ostvariti u najlepšoj životnoj ulozi. Sve je spremno za dolazak njenog prvog deteta na svet, a Aleks polako priprema i stvari za porodilište. Torbu je već kupila, kao i neke od stvarčica koje su joj potrebne, pa je to podelila sa pratiocima na društvenoj mreži Instagram pripremamo torbu za porodilište polako, napisala je Alex, a na fotografiji vidimo spavačicu i peškire. Inače, Aleksandra Nikolić je 31. nedelja trudnoće i čeka devojčicu. Bebu je dobila sa bivšim partnerom iz Realitija, Filipom Keram, sa kojim trenutno nije u sjajnim odnosima, a da li će on prisustvovati porođaju, nije poznato podsjetimo, car je nedavno putem TikToka, gdje važi za veoma aktivnog, prvi put progovorio o prezimenu koje će nositi beba, ali i imenu, koje su isprava zajedno smišljali. Da li će dete nositi tvoje prezime i da li ćeš učestvovati u davanju imena? Glasilo je pitanje. Ja mislim da bi dete trebalo da nosi moje prezime i da je moje prezime samo po sebi toliko lepo, prepoznativo i posebno naravno da ću insistirati da dete nosi moje prezime. Ako Aleksandra ne bude htjela da dete nosi moje prezime, neka nosi njeno, pa kasnije, kada dete poraste, neka odluči čije želi. Eventualno može imati i od mame i od tate, rekao je bivši zadrugar. Car se dotakao i imena za čerkicu, te je istakao da ukoliko Aleksandra odluči neka joj da ime i po svojoj majci, spomenki.